Nalazim se uz obalu Punta, točnije u blizini Medana i dobrodošli u današnji video. Kao što možete vidjeti iz naslova, radi se o dvije važne stvari kako produktivnije započeti dan. Znači, ovaj kanal služi sa nekim praktičnim savjetima, recimo koji su meni pomogli, a želim ih podijeliti s vama. Tako da ovaj kanal će biti onako svestran jer sam i ja takva, tako da krećem u tom smjeru i teško da će vam biti dva ista videa na istu temu, a vjerujem da ste se već naučili na ovom kanalu i to tako. Prije dva dana na istoj lokaciji i ono što mi se desilo je da sam snimala sa slušalicama i kad sam došla doma editirati video, zvuka nije bilo. Tako da danas snimam drugi dio iz početka. Zašto se nalazim ovdje? Napravila sam jutarnji trening, malo sam trčala, malo brzo hodala. U ovom videu, kao što možete vidjeti iz naslova, ću govoriti o dvije važne stvari kako započeti produktivno dan. Navešću vam dva načina, ima ih puno više. Neću sad toliko detaljno ići u to. Ono što vam hoću reći da prvi način je, kao što sam malo prije rekla, je fizička aktivnost. Rekreacije i poboljšanje vaše kondicije, nego za mene je to punjenje energije, odnosno pražnjenje negativne energije kroz pokret. Inače sam osoba koja ne voli statiku, koja voli dinamiku i imala sam izazova sa ovim drugim načinom koji ću vam reći u nastavku videa. Tako da, znači, trebalo mi je vrijeme da naučim mirovat, znači biti na jednom mjestu i za neke, znači za mene je taj drugi način bio vrlo izazovan, to vam neću lagat i bilo mi je potrebno dosta vremena da se naučim sjedit na miru, disat onako smireno i biti određeno vrijeme, znači bez misli. Tako da, što se toga tiče, sad sam to naučila i podrobnije ću vam reći u nastavku videa. Ide mi sunce u oči. Meditaciju sam započela prije 2 godine. Trebalo mi je pa jedno dobrih 10 mjeseci da se naučim sjedit na miru 15 minuta. Znači, nije mi bilo lagano jer sam osoba od pokreta, a statika meni nije baš zanimljiva. Tako da sam započela sa meditacijom između 3 minute i 5. Znači, to je bilo moje razdoblje prvi 10 mjeseci i onda sam pomalo počela dodavati preostalih 5 minuta, znači to je bilo nekih 10, pa onda 15 i tako je to krenulo. Sad vam mogu reći da mogu izdržati nekih 20 minuta. Ne izdržat, nego došla sam u stadij gdje me stvarno opušta i gdje jedva čekam da to napravim. Thank you.
lepe dane i sunce. Ne mora biti sunce, bitno da ne pada kiša, ali ako pada kiša ima različitih mogućnosti i aktivnosti. I uz to još prakticirajte meditaciju i vidjet ćete velike razlike s vremenom u vašem životu. Do sljedećeg videa vas lijepo pozdravljam. Ćao!